Selam i pozdrav. Evo mene opet sa vama. Danas ću da pravim jednu musaku. Ovdje sam isjekla mrkvu, krompir i jednu glavicu luka. Ovdje sam pripremila mrkvu, luk i malo mesa. Pa vi možete, u mene je 300 grama otprilike, vi možete više ili manje, zavisi koliko ima persona. Sad ću ja ovo malo da propršim, malo ću staviti ulja, malo samo, meso je masno, malo ću staviti soli, samo malo, malo ću crvene paprike, malo ću bibera, malo vegete, malo paradajz sos. I ja ću to sada fino izdisam, ovo sve zajedno. Poslije ću dodati malo peršuma, kad bude skoro gotovo. Pogledajte kako ovo sad izgleda. Ja ću sad staviti malo paradajzove, da se to fino sve sastavi. Još malo gledamo to. Kašku imamo ovdje. Sad ću ruke oprati. U krompir ću staviti U krompir ću staviti malo ulja, malo vegete, malo samo, malo soli, malo bibera, u ovo ću meso staviti malo ljute paprike i malo peršuma. To ću se sve promiješati. To tako sad izgleda. Sad ću to lijepo rukama da promiješam, ja sam ruke oprala. Sad ću staviti polovicu dole. Pola krompira. Sad ćemo oprati luka. Sad ćemo staviti ovo meso odozgo na ovaj krompir. Miriši meso fino. To fino sve raspodijelimo. Sad ću drugi dio krompira da stavimo odozgo. Probajte moj recept. To je fino, ukusno. Nije ništa teško, brzo se napravi. Sad ću opet operem ruke.
sad ja imam ovdje malo vode, malo, možda 200 ml. Stavit ću samo malo, vidite, samo malo. Paradise sauce. Paradise. Isto malo stavim tako. Sad ću ja to malo pomiješati i to ću sve razvoljiti. I ja ću to prilike da pečem sat vremena, ja ću to vama sve pokazati poslije kako to izgleda. To je to, sad to ide u pekaru da se peče sat vremena. Stavit ću ovu aluminiumsku foliju i to ću tako da pečem 15 minuta sa ovim. Sad to da stine. Ali malo ću to da pravim nekom minutu da može da izlazi ovako masa. Sad to ide da se peče ovdje. Evo naša je musaka gotova. Sad ćemo da testimo kako je pečeno sve. Da izvadim. Evo vidite kako to fino izgleda. Super. Sad čekam još malo. Evo. Tako je Vlada može da dođe na ručak. Tako to fino izgleda. Želim vam sve najbolje do sljedeći put. Svima vam dobro želim. Hvala na gledanju. Do sljedeći put.